pažnje koji je predsjednik Putin ukazao predsjedniku vlade, gospodinu Vučiću, govori o izuzetnim odnosima i govori o ličnom poštovanju koje predsjednik Ruske federacije ima prema predsjedniku vlade Republike Srbije. Srbija je u Moskvi još jednom potvrdila svoje prijateljstvo, potvrdila svoj visoki ugled koji uživa u Ruskoj federaciji i dokazala da naša politika vojne neutralnosti nailazi na veliko odobravanje i veliko prihvatanje, ali i da jačanje Srbije nailazi na odobravanje svih naših prijatelja. Odnos koji je predsjednik Putin pokazao prema našoj delegaciji, pokazao prema Republici Srbiji, govori koliko Rusija vidi Srbiju kao ključnu državu Balkana i vidi Srbiju kao ključ za nastavak politike mira i stabilnosti na ovom prostoru.